ふーちゃんのDobro večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. S vama je Damir Bebić, izvijesti izdvajamo. U Pakistanu snažna eksplozija u kojoj je poginulo više od 90 ljudi, a u Afganistanu talibani napali središte glavnog grada Kabula. Najmanje 6 djelatnika Ujedinjenih naroda ubijeno je, a 9 ih je ranjeno u jutrošnjem napadu talibana u Kabulu. Među poginulima je i jedan američki državljanin. Policija navodi da su trojica napadača samoubojica, prerušeni u policajce, ušli u kompleks u kojem žive stranci u glavnom gradu Afganistana. Nakon 2 sata borbe sa snagama sigurnosti, oni su detonirali eksploziv koji su nosili na sebi ili su pak ubijeni. Glasnogovornik Talibana rekao je da se radi o prvom koraku u onemogućavanju drugog kruga predsjedničkih izbora u Afganistanu. Ekstremisti su napali jedan luksuzni hotel u kojem odsjedaju strani novinari te predsjedničku palaču. New York Times piše da suradnici predsjednika Obame favoriziraju novu ratnu strategiju u Afganistanu koja bi se usmjerila na osiguravanje 10 populacijskih centara u zemlji. Pritisak na talibane u udaljenim područjima vršio bi se putem bespilotnih letjelica i akcija komandosa. Predsjednik Obama tek treba donijeti odluku o budućoj američkoj ratnoj strategiji u Afganistanu. Situacija nije ništa bolja u Pakistanu, gdje je u snažnu eksploziju u Pešavaru danas poginulo preko 90 osoba, a stotinjak ih je ranjeno. Eksplozija se dogodila na tržnici u poslijepodnevnim satima, a među poginulima najviše je žena. Eksplozija se dogodila nedugo nakon dolaska američke državne tajnice Hillary Clinton u Pakistan na trodnevne razgovore s tamošnjim vlastima. Najveća prijetnja američkim vojnicima u Afganistanu jesu eksplozije bombi postavljenih na cestama. Kako bi odgovorio na prijetnju, Pentagon je naručio nova oklopljena terenska vozila M-ATV koja se užurbano prebacuju u Afganistan. Ministarstvo obrane već je naručilo više od 5000 ovih vozila po cijeni od gotovo 1,5 milijuna dolara za jedno. Naime, u eksplozijama improviziranih bombi 2007. godine u Afganistanu je poginulo 30 američkih vojnika. Godinu dana kasnije 83, a ove godine broj poginulih u eksplozijama gotovo je dvostruko veći. Samo ovog mjeseca na taj su način života izgubila 24 američka vojnika. Radovan Karadžić i dalje muči svoje žrtve. Ovako Karadžićevo bojkotiranje suđenja komentira dnevnik New York Times, primjećujući da je i Slobodan Milošević koristio sličnu taktiku. Tribunal treba Karadžiću osigurati prava koja mu kao optuženiku pripadaju, no ne smije mu dopustiti da on kontrolira tijek suđenja, navodi se u uredničkom komentaru Njujorškog lista. New York Times također iznosi sumnju da su istinite tvrdnje srbijanskog državnog vrha, koji tvrdi da ne zna gdje se nalazi Karadžićev ratni partner Ratko Mladić. Komentar završava tvrdnjom da je za stabilizaciju Bosne i Hercegovine primjereno kažnjavanje ratnih zločinaca poput Karadžića i Mladića isto toliko važno kao i političke reforme za koje se zalaže Zapad. Danas se na 5 kontinenata simultano počeo prikazivati film o pripremama za posljednju koncertnu turneju Michael Jacksona pod naslovom This Is It. Turneja trebala početi ljetos u Londonu, gdje je kralj popa, koji je preminuo u lipnju, imao zakazanih čak 50 nastupa. Neki od obožavatelja Michael Jacksona na internetu su započeli kampanju pod naslovom This Is Not It, putem koje tvrde da su popularnog pjevača njegovi menadžeri natjerali da krene u organiziranje posljednje turneje, što je pridonijelo njegovoj smrti. NBA. Na početku sezone, kako i priliči prošlogodišnjim prvacima Los Angeles Lakersima, podijeljeni su šampionski prstenovi, a oni su nastavili igrati šampionski. Prva utakmica i prva pobjeda nad gradskim rivalima Clippersima 99-92. Kobe Bryant ubacio je 32 poena. Boston Celticsi također su pobjedom počeli sezonu. U gostima kod Clevelanda velika trojka Celticsa, Paul Pierce, Ray Allen i Kevin Garnett, bila je raspoložena i ekipa iz Bostona slavila je 95-89. Ovo je inače bila prva utakmica Kevina Garnetta nakon ozljede u ožujku. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Još da vas posjetimo, možete nas pratiti putem interneta na adresi glasamerike.com. Hvala na pozornosti i doviđenja.